direktorka američke tajne službe podnela ostavku nakon pokušaja ubistva bivšeg predsjednika Trumpa. Direktorka američke tajne službe Kimberly Chittle podnela je ostavku utorak nakon široko rasprostranjenog gneva zbog toga što njena agencija nije uspjela da spreči pokušaj ubistva bivšeg predsjednika Trumpa. Na predizbornom skupu u Pensilvaniji ranije ovog mjeseca javlja CNBC. Pritisnite subscribe ili prati.